Nogometaši Orijenta osvojili su kup Primorsko-goranske županije sa Vladvrši Opatiju rezultatom 2:0 u finalu odigranom na Krimeji pred oko 500 gledatelja. Crveno-bijeli su tako stigli do 8. naslova pobjednika Županijskog kupa i osigurali nastup u završnici Hrvatskog nogometnog kupa sljedeće sezone. Orijent je od samog početka krenuo agresivnije, te je prvi zaprijetio preko Geisslera u 7. minuti. Domaćini su bolji ulazak u susret okrunili u 17. minuti, kada je nakon lijepe akcije po lijevoj strani Bruno Burčul preciznim udarcem pogodio suprotni kut za vodstvo 1:0. Samo 2 minute kasnije Opatija je bila nadomak izjednačenja, no udarac Mršića zaustavila je Greda. U nastavku susreta igralo se otvoreno s obje strane. Orijent je u 50. minuti mogao povećati prednost, ali vratar Novoklor sjajnom reakcijom na gol liniji zaustavio je pokušaj Brauta. Opatici su najbolju priliku imali sredinom drugoga dijela, kada je Mršić zašao pred domaću obranu, no Tadejević je pravovremeno blokom spasio svoju momčad. U završnici gosti su pojačali pritisak preko Vajcera i Bagadura, ali nisu uspjeli pronaći put do mreže. Dok je Opatija tražila pogodak za izjednačenje, Orijent je opasno prijetio iz kontri. Vratar gostiju je pokazao svoju kvalitetu. Spašava mrežu obranivši pokušaj Andrijaševića iz blizine. Malinčić ubrzo trese Gredu. U sudačkoj nadoknadi Val Bogulin zarađuje isključenje. Brojčanu prednost domaći su iskoristili, te Franko Andrijašević pogodkom od 2:0 potvrdio slavlje Orijenta i osvajanje Županijskog kupa. Trofej je tako završio na Krimeji kao nagrada za trud i ustrajnost tijekom zahtjevne i turbulentne sezone, a ujedno kao i najljepši poklon vjernim navijačima koji su tijekom cijele godine bili uz svoju momčad. Crveno-bijeli su na najbolji mogući način zaključili ovu sezonu, te s puno optimizma okreću pogled prema novim izazovima koji ih očekuju u sljedećoj natjecateljskoj godini.